U Hrvatskoj se obilježava dan logoraša u sjećanje na zatočenike neprijateljskih logora tijekom Domovinskog rata. Središnje proslave održane su u Vukovaru i u Nemetinu, na mjestu gdje je 14. kolovoza 1992. obavljena najveća razmjena zarobljenika u Domovinskom ratu. Iz srpskih koncentracijskih i radnih logora tada je pušteno 714 branitelja i civila. Prema službenim podacima, u 70 neprijateljskih logora i zatvora tijekom rata bilo je zatočeno gotovo 8000 ljudi, među kojima i 532 žene te više od 200 osoba mlađih od 18 godina, a 424 osobe bile su starije od 60 godina. U logorima je ubijeno 300 ljudi. Društvo logoraša iznosi podatak da su stvarne brojke mnogo surovije, te je kroz zatočeništvo zapravo prošlo 30.000 branitelja i civila. Zajedno u ratu, no na suprotnim stranama u miru, najtočniji opis stanja među braniteljskom populacijom u Vukovaru. Naime, u Vukovaru se na Svečanoj akademiji povodom obilježavanja 22 godine od najveće razmjene ratnih zarobljenika ponovio scenarij sa kolone sjećanja 2013. Hrvatsko društvo logoraša srpskih koncentracijskih logora organiziralo je tradicionalnu akademiju uoči obilježavanja na samom mjestu razmjene u Nemetinu. Dok je samo sat vremena kasnije svoje obilježavanje na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata organizirala Udruga hrvatskih branitelja Vukovara zatočenika srpskih koncentracijskih logora osnovana pri stožeru za obranu hrvatskog Vukovara. Iako razjedinjeni protokolima, logoraši su donijeli zajednički zaključak kako je pravda u slučaju procesuiranja zločina nad njima prespora, a sve se više čini nedostižna kako zbog srpskog, tako i hrvatskog pravosuđa. Predstavnici stožera za obranu hrvatskog Vukovara pozvali su ministra uprave Arsena Bauka da osobno skine postavljene dvojezične ploče, a da mu u cijelom poslu pomogne i premijer Zoran Milanović. Nadalje, predsjednika države, vlade i sabora pozivaju da se ispričaju svima koji su represijom u ovom slučaju povrijedili, onima koji su učinili invalidima osigurati odštetu, te rehabilitirati nepravedno i protuzakonito otpuštene. Stožeraši smatraju da odluka Ustavnog suda o izuzeću pojedinih mjesta u Vukovaru od dvojezičnosti je upravo u duhu sa njihovim nastojanjima. S druge strane, u potpunosti odbacuju dio odluke u kojoj se zabranjuje referendum o ćirilici, a pravdu čak o treba potražiti i na Europskom sudu za ljudska prava u Strasburu. Uz aromatičnu jutarnju kavu i ukusne domaće medenjake danas je na središnjoj Osječkoj tržnici u Gornjem gradu u sklopu tradicionalnog zelenog četvrtka predstavljena nova prodavaonica autohtonih tradicijskih, ali i ekoloških proizvoda. Riječ je o trgovini u čijem su asortimanu eko povrće, žitarice, tjestenina, brašno i domaće mesne prerađevine udruženih proizvođača iz Donjeg Miholjca, Slatine, Rakitovice i Ivanovca. Trgovina zdrave i ekološke hrane isključivo iz Slavonije značajno je obogatila ponudu na glavnoj Osječkoj tržnici. U Osječkom gradskom vrtu od 17 sati slijedi konačni rasplet u petoj kvalifikacijskoj skupini Lige europskih prvakinja u kojoj nogometašica Osijeka igraju sa subotičkim Spartakom. Osječanke i subotičanke zabilježile su po dvije pobjede protiv prvakinja Grčke i Moldavije, pa će sada međusobno odlučivati o pobjedniku skupine koji izravno ulazi među 32 najbolje ekipe Europe. Spartak ima bolju razliku pogodaka, pa mu je protiv ŽNK Osijeka dovoljan i remi za osvajanje prvog mjesta. Osječanke su pobjedom sigurno prve, ali se nadaju kako bi u slučaju da ne osvoje sva tri boda mogli ići dalje kao jedan od dva najbolja drugoplasirana sastava u ukupno 8 kvalifikacijskih skupina Liga prvakinja. Za sutra prognostičari u većini krajeva najavljuju djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu naoblaku. Mjestimice se očekuje kiša i pljuskovi, uglavnom u gorskim i sjeverozapadnim krajevima te na sjevernom Jadranu. Na Jadranu će puhati i umjeren zapadni i sjeverozapadni vjetar, u noći i ujutro na sjevernom dijelu bura. Najniža jutarnja temperatura zraka od 12 do 17, a najviša dnevna od 19 do 26 Celzijevih stupnjeva.